Hvaljen Isus i Marija. Poštovani slušatelji radio postaje Mir Međugorje, srdačno vas pozdravljamo u prvim minutama emisije o liturgijskoj glazbi. Govoreći o liturgijskoj glazbi i o samoj liturgiji u ovim našim emisijama, mi smo se uglavnom usredotočili na euharistijsko slavlje, budući da većina naših slušatelja i crkvenih glazbenika služi svojim pjevanjem ili sviranjem upravo na euharistiji. No pojam liturgija obuhvaća puno više. Zato ćemo danas progovoriti o još jednom dijelu liturgije, a to je liturgija časova, obično nazvano i božanski časoslov ili brevijar. Pretpostavljamo kako ste upoznati s liturgijom časova, te da mnogi od vas i mole časoslov u svojim obiteljima, zajednicama ili pak sami. Danas su molitve liturgijskih časova prisutne i na nekim kršćanskim internetskim stranicama i mobilnim aplikacijama, što vjernicima olakšava molitvu. Govorit ćemo dakle o časoslovu, o njegovu nastanku, strukturi, a pritom ćemo se uvelike koristiti tekstovima koji su sadržani u knjigama maestra Miroslava Martinjaka, Gregorijansko pjevanje, te profesora Vladimira Zagorca, Krist posvetitelj vremena. Povijesni razvoj časoslova počinje od prvih kršćanskih sastanaka u noćnim satima prije zore. U zapadnoj crkvi ti su se sastanci uoči Uskrsa, duhova, kvatrenih nedjelja i većih blagdana sačuvali sve do danas pod nazivom bdijenja. Iz dijela apostolskih doznajemo da su se i sami apostoli molili o 3., 6. i 9. uri i to po uzoru na molitve u Jeruzalemskom hramu. Tertulijan izvješćuje o zajedničkim i privatnim molitvenim sastancima i satovima o 3., 6. i 9. uri te o jutarnjoj i večernjoj molitvi. On također spominje zajedničko bdjenje uoči Uskrsa. I Klement Aleksandrijski opisuje kako kršćani mole 3 puta na dan o 3., 6. i 9. uri. A sveti Augustin piše o svojoj majci Moniki koja je odlazila 2 puta na dan u crkvu na molitvu. Apostolske konstitucije govore o biskupovoj obvezi da potiče narod da odlazi ujutro i navečer u crkvu na molitvu. Očito je i normalan je slijed da se ovaj kršćanski način molitve razvio iz židovskog vjerskog života. Naime, poznato nam je iz Evanđelja kako je Isus često molio, i u samoći, i s učenicima, i u sinagogi, i u hramu. Prva crkva stoga u svojoj molitvi slijedi Krista. Vjerno je obdržavala naslijeđene sate molitve kao i Krist. Tako nam spis Didahe donosi uz tekst Očenaša i ovu odredbu. Ovako molite 3 puta dnevno. Sačuvan je dakle temeljni broj 3 dnevnih molitava kao kod Židova i samog Krista. Kad sveti Pavao naređuje da treba uvijek moliti, bez prestanka, dan i noć moliti, onda on ne misli na neprekinutu molitvu, nego na točno održavanje tradicionalnih časova dana, dnevne molitve. Koliko je crkva u svojoj molitvi ovisila o primjeru Isusovu, vidi se i po tome što je poput njega prelazila okvire uobičajene židovske molitve i vremenski i sadržajno, te tako stvara svoju vlastitu molitvu. Spis svetog Hipolita, tradicija apostolika, donosi nam ovaj raspored molitava. 7 časova privatne, odnosno kućne molitve. Ujutro i navečer. O 3., o 6. i o 9. uri, o ponoći, te prije pjeva pjetlova. Sigurno je da ovaj raspored molitve predstavlja temelj na kojem se razvio čitav današnji časoslov.
Božanski časoslov doživio je više reformi kroz povijest crkve, počev od one u 8. stoljeću za vrijeme Karolinške reforme, zatim nakon Tridentskog sabora i konačno za pape Pija X. u 20. stoljeću. Tako danas časoslov ima 7 dijelova koji su raspoređeni kroz cijeli dan. To su služba čitanja, jutarnja, 3., 6. i 9. čas, večernja i povečerje. Časoslov je od prvih kršćanskih vremena svojevrsna pjevana molitva, jer njegovi bitni dijelovi, kao što su himni, psalmi, hvalospjevi i responzoriji, po svojoj naravi zahtijevaju da ih se pjeva. Na početku svakoga časa u liturgiji časova, nakon uvodnog dijela, stoji himan. Himan, ako nije pjevan, gubi jedno od svojih bitnih obilježja. Da bi himan bio himan, mora prema svetom Augustinu i svetom Ambroziju imati 3 obilježja. Obilježje slavlja, slavlja Boga, slavlja spjevanjem. Gregorijanske himnične melodije uglavnom su pjevne. Tekst je podijeljen na stihove, a stihovi u strofe ili kitice. Latinske himne na hrvatski jezik preveo je Isusovac Milan Pavelić, koji se trudio da prijevod ostane vjeran latinskoj metrici, i zato himne na hrvatskom jeziku možemo vrlo lako pjevati i na gregorijanske himnične melodije skladane za latinske tekstove. Za pjevanje himana može se uzeti neka poznata melodija novijih crkvenih glazbenika, kako bi zajednica na poznatu melodiju mogla skladno pjevati tekst himna. Nakon himna dolaze u slijedu 3 psalma, svaki s antifonom koja se govori ili pjeva prije i poslije psalma. Antifone za psalme su zapravo kratki stihovi koji se redovito pjevaju sa psalmima u časoslovu. Tekstovi latinskih antifona imaju svoje posebne melodije, i to za svaki psalmodijski tonus. A psalmodijski tonusi su melodije na koje se inače u crkvi pjevaju psalmi. Postoji više tih tonusa, odnosno napjeva, a vjernicima je možda najpoznatiji 6. tonus, onaj na koji se obično pjeva redak prije evanđelja, odnosno redak koji se pjeva između poklika Aleluja, budući da je vlastiti i onoj uskrsnoj melodiji Aleluje. Nakon psalama slijedi kratko čitanje iz Biblije, koje se može i pjevati na određene napjeve. Nakon čitanja slijedi kratki otpjev ili responzorij. Tekstovi kratkog otpjeva su psalmodijskog ili povijesnog tipa. Tekstovi psalmodijskog tipa temelje se na psalmima, a povijesni na životopisima svetaca i patnjama mučenika. Latinski tekstovi ovih kratkih otpjeva imaju također svoje melodije. Neke od tih melodija prilagođavaju se uz neke izmjene i hrvatskim prijevodima. Hvalospjev dolazi u molitvi jutarnje i večernje te u molitvi povečerja poslije kratkog otpjeva. Prethodi mu antifona vlastita za taj hvalospjev. U jutarnjoj molitvi pjeva se Zaharin hvalospjev, blagoslovljen Gospodin Bog Izraelov. U molitvi večernje pjeva se Marijin hvalospjev, veliča duša moja Gospodina. Dok se u povečerju pjeva Šimunov hvalospjev, sad otpuštaš slugu svoga Gospodaru. Ovi hvalospjevi imaju svoje vlastite napjeve, a može ih se pjevati na napjeve kojima se inače pjevaju i psalmi. Hvalospjev veliča često ima ukrase i zahtjevnije melodije zbog marijanskog značaja. Nakon hvalospjeva slijede molbenice koje se redovito ne pjevaju, ali po svom obliku koji sliči responzoriju, mogle bi se skladati prikladne melodije. Nakon molbenica dolazi molitva Oče naš,
koja se može pjevati na onu poznatu gregorijansku melodiju koju pjevamo i na euharistijskim slavljima. Svaki čas časoslova završava određenom molitvom koju je također moguće pjevati po melodijskoj formuli zborne molitve za misu. Ovu emisiju Časoslovo, poštovani slušatelji, završit ćemo riječima opće uredbe liturgije časova. Srce nek bude u skladu s ustima, duša s glasom. Liturgija časova treba da postane i vlastita molitva svakoga koji u njoj sudjeluje. Treba da mu postane izvorom pobožnosti i mnogostruke milosti Božje, te hranom osobne molitve i apostolskog djelovanja. Zato je treba vršiti dostojno, pažljivo i pobožno, da srce bude u skladu s ustima, duša s glasom. Neka svi brižljivo surađuju s Višnjom milosti, te porade oko toga da im ta milost ne bude uzalud. Neka traže Krista, te po molitvi sve dublje ulaze u njegovo otajstvo. Neka hvale Boga i molitve izlijevaju u istom duhu u kojem se božanski spasitelj molio. Stigli smo do kraja još jedne emisije o liturgijskoj glazbi. U nadi da ćemo se družiti i sljedećega petka, pozdravljamo vas, poštovani slušatelji. Neka vas prate mir i dobro.